Zašto lista broj 4? Zašto neovisni za Hrvatsku i Hrvatska stranka prava? Zato što vas nećemo izdati, prevariti. Naša domovina je Hrvatska i znaćemo braniti naše interese bilo gdje, pa tako i u Europskom parlamentu. Mi smo stijena koji neće slomiti ni u Briselu, ni u Zagrebu. Mi smo spremni za dom. A vi? Spremni! Bilo bi neoprostivo dati glas onima koji su nas i doveli u ovo teško stanje. Ovo nije Hrvatska za koju su dali život najhrabriji sinovi i kćeri. Mi preživjeli, dužni smo stvoriti uvjete za normalno življenje svih koji vole i poštuju Hrvatsku kao svoju domovinu. Lista broj 4 je skup ljudi koji će se bez kompromisa boriti da Hrvatska bude Hrvatska, a ne sluga tko zna sve kome. Mi ćemo biti sluge narodu, a ne gospodari. Dosta je bilo ponižavanja, ubijanja nade i dostojanstva svemu što Hrvatsko znači. Dosta laži i obmana. Dosta izdajica lopova. Vratimo Hrvatsku Hrvatima, onima koji srcem za nju žive, a ne osobnim interesom ili interesom stranke. Prodaju nam zemlju, vodu, uništavaju sistematski kako Slavoniju, tako i cijelu Hrvatsku. Onu za koju oni nisu bili spremni dati život. Oni ne, ali mi da. A mi, nijemi, gluhi, slijepi. Sami smo krivi. Rat je završio, mi smo svoje pošteno odradili i krvavo. Dali u ruke zemlju političarima i evo što je od zemlje ostalo. Iseljavanje, demografski slom, krah na sve strane. Koalicijski partner vlade i stranke na vlasti je sljednica SDS-a, četničke stranke, one koja je bila jedan od glavnih pokretača agresije na našu domovinu. Moj narode, ima li toga negdje u svijetu? Nema, samo u zemlji apsurdistan. Hrvatski narod je jak narod, opstali smo kroz stoljeća i sada napokon mi smo ta sretna generacija koja je stvarala slobodnu i neovisnu Hrvatsku. Ali rat nije gotov, samo se drugačije vodi. Da je tome tako, vidljivo je iz niz gotovo nevjerojatnih stvari koje smo dopustili. Hrvatski branitelji, heroji po zatvorima, kako haških, tako hrvatskih pa i srpskih. Oni koji su stvarali, a ne razarali. Oni koji su branili od srpsko-četničke agresije. Oni su krivi. Ne smijemo dopustiti da se ponovi povijest. Evo, prošao je Bleiburg, križni putevi, ista banda, četnička kokarda i crvena zločinačka JNA petokraka nesmiljeno je ubijala hrvatski narod i nikad nitko za to nije odgovarao. Kako se povijest ponovila? 151 masovna grobnica je za sada u Hrvatskoj, svega nekoliko četnika u zatvoru. Ne smijemo dopustiti da se povijest opet ponovi. Tamo u bristolskim dvorima prezentirat ćemo istinu o Domovinskom ratu i bit ćemo protiv da Srbija uđe u Europsku zajednicu dok ne kaže gdje su nestali, dok ne plate ratnu odštetu. Nećemo dozvoliti pljuvanje po Hrvatskoj s bilo koje strane i od bilo koga. Nećemo dozvoliti da nas dio Hrvatske pobjedničke vojske HOS prozivaju fašistima, jer HOS je jedna od najjačih postrojbi Domovinskog rata. Rame uz rame sa braćom i sestrama iz svih postrojba u Domovinskom ratu. Za dom spremni nikad i nitko neće moći izbrisati iz hrvatske povijesti. Mi smo već napisali. Svima u svijetu ćemo dokazati da smo mi najveći antifašisti, a agresor, srpsko-četnička banda, je fašistička tvorevina. Ovi izbori za EU nisu nevažni. Kako je to jedna lista, sad ćemo vidjeti koliko zaista ima onih koji su za dom spremni, za poštenu i pravedniju Hrvatsku, za onu kao našim snovima 90-ih. Danas se moramo za to izboriti, ne samo zbog naše braće koji su dali sve što su mogli, svoj život, nego i zbog naše djece, budućih generacija. Zar ćemo ovakvu Hrvatsku ostaviti našoj djeci, premreženu lopovima, četnicima, jugoslovenima, antikristima? Izađemo, povedite prijatelje, recite im tko smo, što želimo i pometimo gubu koja razara hrvatsko tkivo planski. Neka ovi izbori pokažu da nas ima, da nije kraj. Neka ovo bude bljesak, a parlamentarni izbori neka budu oluja, jer vrijeme je za Hrvatsku. I na kraju, pošto ovdje ima puno mojih prijatelja, suboraca, hosovaca, pozdravit ću vas sa najljepšim, najstarijim hrvatskim pozdravom s kojim se ginulo u Domovinskom ratu. Za dom! Spremni!